Ovo je važna tema, jako važna tema koju treba još jedan puta ponoviti, pokazati neke stvari i želja mi je da ostane ovdje na kanalu čisto da ljudi mogu pogledati da se izdvoji iz live streamova i tako dalje. I zato ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ako ste ovdje došli po savjet, ovdje možete dobiti samo jedan jedini savjet, a to je da pogledate najnove vijesti na www.kriptoteme.io. Baš se trudimo u posljednje vrijeme i bit će nam drago da zapratite ovaj, što to tamo radimo. Želim vam dobrodošli svima. Ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Na ovom kanalu govorim samo moja vlastita mišljenja koja se ne smiju ni slučajno shvatiti. Kao savjet, kao nagovor na kupovinu, prodaju ili bilo što sami za sebe morate donositi odluke. Hvala vam najljepša. Isto, za, isto tako ću ja sada reći svoje mišljenje. Prvo ću vam pokazati jednu stvar to o tome smo već pričali. Ovo već, ovo već vjerojatno znate, ovo ste već vjerojatno ispratili. Ovo je Bitcoin. Veliki, veliki pad, 63% tragičan pad ovaj ovdje ovaj ovdje to smo već prošli ostanite u videu uh, da vas sad ne bi iziritiralo jer ovo već sve znate pa ćete sad ugasiti ali moram ponoviti ovaj dio ovdje pandemija Cijeli svijet, gotovo smak svijeta, svi ćemo pocrkati kolone, bolnice, respiratori, ajme majko, kraj svijeta, 63% ovdje, pad bitcoina, isuse bože, šta ćemo sa 10.400 je pao na 3.800, kraj svijeta. Evo, pogledajte kako taj kraj svijeta izgleda, danas je na 63.000 sa 3.800. I sada, kad se događaju u svijetu ovakve stvari, kao sad opet što se događaju 24 sata smak svijeta, narativi koji se i tako dalje. Ovaj, moje neko osobno mišljenje, možda najbolja stvar koju bilo ko u kripto svijetu može napraviti ako je radio kvalitetno posljednje vrijeme, investirao u kvalitetne long term dugoročne projekte za koje, vjeruje da će, za koje ta osoba vjeruje da će nešto napraviti. Mislim da ne postoji bolja stvar od toga da taj čovjek uzme daljinski i da ugasi vijesti, da ugasi TV i da prestane pratiti bilo kakva videa, bilo kakve vijesti, bilo kakvu depresiju, bilo kakvu paniku i mislim da nema bolje stvari od toga nego kad je ovako kriza, neka svjetska kriza, samo ugasi vijesti i vidjet ćeš da je sve u najboljem redu i fokusiraj se na kvalitetne stvari u životu i u kriptu na kvalitetne projekte. A sada svi na www.kriptoteme.io pogledajte šta ima novoga i vidimo se uskoro u idućem videu.